Prije nekoliko dana pročitao sam na Facebooku jedan status koji je glasio otprilike da je Krist htio da slavimo njegov rođendan, nešto bi nam rekao o tome. Ali ni Krist ni apostoli nisu zapovjedili da se slavi, dakle, njegov rođendan. Na taj način oni nam žele reći da to što mi slavimo Kristov rođendan, pod navodnicima, zapravo griješimo, da to nije biblijski, da toga nigdje nema u Bibliji, da je to poganski običaj i da je 25.12. poganski blagdan. To što doista nigdje u Bibliji ne piše da je Krist rođen 25.12. niti piše da trebamo slaviti njegov rođendan, ne znači da je to grijeh. Zapravo mi ne slavimo rođendan kao rođendan. Mi slavimo Kristovo rođenje u vremenu, u povijesti. Isus je došao biti jedan od nas, Emanuel, Bog s nama, Bog među nama. Istina, dakle, nigdje u Bibliji to nije zapovjeđeno, ali u Bibliji to nigdje nije niti zabranjeno. Nigdje ne piše ne smijete slaviti Kristovo rođenje. Nigdje ne piše, dakle, ne smijete 25.12. nikako obilježavati, dakle, Kristovo rođenje. To što Biblija o nečemu ne govori, ne znači da je to automatski grijeh. Za nas je važno da se držimo onoga što Biblija govori u striktnom smislu. Dakle, ako Biblija nešto zabranjuje, e, to ne smijemo činiti. Dakle, tamo gdje postoje ozbiljne zabrane, da ne činimo, dakle, određene stvari, gdje su čak u Starome Zavjetu i nekakve duhovne kazne propisane, ako ne poštujemo roditelje, jel, ne znam, jel, ako ne činimo ovo, odnosno činimo ovo ili ono, naravno da će nas stići određeno prokletstvo, određena vremenita kazna, kazna u vremenu, a ako se ne pokajemo, naravno i vječna kazna. Ali ako Biblija nešto striktno nije zabranila ili o nečemu ne govori, pa to ne znači da je grijeh. Nigdje ne piše u Bibliji koliko puta tjedno smijemo u crkvi imati bogoslužje. Dakle, ako mi imamo 2-3 puta svakoga dana, svako jutro, svako večer, znači li to da je to grijeh? Jer Biblija o tome ništa ne govori. Ako mi, dakle, smo na društvenim mrežama i prenosimo bogoslužje putem interneta, a Biblija ništa o tome ne govori, gdje je Biblija zapovjedila da koristimo društvene mreže? Gdje je Biblija zapovjedila da koristimo internet? Pa oni će reći, ali da, ali tada nije bilo interneta. U redu, tada, dakle, još uvijek crkva se nije razvila na način kako je danas, dakle, razvijena, kako se razvila u prvim stoljećima. I naravno da je crkva donosila i nekakve svoje odluke koje nisu u suprotnosti s Biblijom, kao i danas. Postoje mnoge stvari koje mi činimo unutar crkve, dakle, u organizaciji crkve, koje nisu striktno propisane u Bibliji, ali nisu niti zabranjene. I ne znači da je to grijeh. Biblija nije nekakav priručnik, nekakva knjiga gdje je sve propisano, sve doktrine, sva učenja, ne znam, način bogoslužja, prakse, ili, dakle, bilo čega drugoga. Pa nemamo u Bibliji mi nigdje, na primjer, termin trojstvo, ali mi vjerujemo da je Bog trojedin. Nigdje Isus izravno nije rekao ja sam Bog, ali mi vjerujemo da je On Bog. Jer gledamo u cjelini Božju riječ, gledamo objavu Staroga i Novoga Zavjeta. A u isto vrijeme postoje stvari koje Isus rekao, ali ti koji su, koji tvrde da su biblijski kršćani, oni se neće baš toga držati. Reći će, pa dobro, to je simbolika. Na primjer, Isus je rekao, ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga. Ako te ruka sablažnjava, odsjeci je. Ali Isus to nije mislio doslovno. Isus je, to je simbolika. Gdje piše da nije mislio doslovno? Gdje piše da je simbolika? Kada bi išli takvom logikom? Naravno da nigdje to ne piše. Mi vjerujemo, naravno, da Isus mislio nešto drugo. Ali ako bismo doista se striktno držali toga, onda bi imali problem. Jer ti koji tvrde da sve mora biti propisano u Božjoj riječi, onda se trebaju držati onoga što je doista propisano. A
neke stvari su i tekako jasno definirane, ali ti ljudi se neće držati, dakle, tih propisa. U isto vrijeme, ja često pitam te ljude koji pišu takve statuse, koje vi crkvi pripadate? I ostajem bez odgovora. Odnosno, neki mi kažu, ja ne trebam crkvu, ja ne pripadam niti jednoj denominaciji, ja pripadam Kristu. Ako ne pripadaš crkvi, sad ne mislim tu na samo, ne znam, na rimokatoličku, pravoslavnu, dakle, protestansku ili neku slobodnu crkvu, nema veze. Bitno je da pripadaš nekom tijelu, organiziranom tijelu Kristove crkve. Mi vjerujemo da je crkva opća i da nije Krist samo u jednoj crkvi prisutan. Ali to ne znači, dakle, ako ti ne ideš u niti jednu crkvu i ne pripadaš niti jednoj crkvi, da si kršćanin. Prijatelju moj, ako nisi dio tijela, ako nisi dio zajedništva, ako nisi spreman slušati Božju riječ, ako nisi spreman pristupati stolu Gospodnjem, onda ti ne pripadaš Kristu. Jer Krist je vidljivo i prisutan kroz svoju crkvu, kroz svoje tijelo. Pa on crkvu naziva tijelom svojim. Kako možeš pripadati Kristu, a ne pripadati njegovom tijelu? Ali ja pripadam nevidljivoj crkvi. Nevidljiva crkva je vidljiva. Nema nekakve fiktivne crkve, nema internet crkve, nema privatne crkve. Ja sam crkva sam za sebe. Ne. Crkva je, dakle, vidljiva na određenom mjestu, kao što čitamo u Bibliji, u djelima apostolskim, pa što su radili apostoli. Pa ako se već pozivate na Bibliju, da Biblija mora sve propisati, ovo je propisala. Jasno se vidi kako apostoli idu, osnivaju crkve, postavljaju sve pastire, prezbitere, starješine i tako dalje. Jasno se vidi kako se crkva organizira, kako se uspostavljaju đakoni da brinu, ne znam, o siromašnima i tako dalje. Pa nemoj tvrditi da si biblijski kršćanin, a kažeš ne treba mi crkva. Pa Novi Zavjet, poslanice, djela apostolska, ispunjena su crkvom. Dakle, crkva ne može biti biblijskija. A ti kažeš, ja ne pripadam crkvi i ja ne trebam crkvu. A tvrdiš da onaj tko slavi Božić, da on, dakle, je nebiblijski kršćanin. I onda će reći, da li Krist nije rođen 25.12. Pa šta, nije? Možda i je, ne znamo. Ali vjerojatno nije. Ali tad se slavio poganski blagdan, ne znam, rođenja sunca, jel? I jel mi slavimo nekakvo pogansko božanstvo? Pa naravno da su to prvi kršćani na određeni način iskoristili za misiju, evangelizaciju. Pa tko je naše sunce? Pa Krist je naše sunce, svi sine. Krist je došao biti jedan od nas. Emanuel, Bog s nama, Bog među nama. Krist je naše sunce pravde. I mi proslavljamo ono što neznabožci, dakle, pogani, nisu znali, nisu razumjeli. Mi smo razumjeli i iskoristili smo taj dan da bismo ljudima govorili o Kristu. Zato mi ne slavimo rođendan kao rođendan, nego rođenje. Rođenje u vremenu. I nema grijeha u tome. Kao što nema grijeha u proslavljanju Kristova uskrsnuća. Crkva je od najranijih vremena organizirala cijelu godinu kroz taj liturgijski kalendar. Počinje sa adventom, iščekivanje, budnost, ne samo rođenja Kristovog u vremenu, već i našeg iščekivanja Krista u vječnosti. Krist će doista ponovno doći, dolazi nam svakodnevno. Pa kada prođe to razdoblje, onda se pripremamo za uskrsno razdoblje, pa duhovi, pa ima ljepote u tom liturgijskom kalendaru, ima ljepote u tom, dakle, godišnjem ciklusu jer nas provodi kroz sve važne događaje Kristovog rođenja. Da li mi svakoga dana trebamo proslavljati Božić, reći će oni. Svakoga dana treba biti Krist rođen u našem srcu. Istina je, treba. Ali mnogi koji to govore, oni se ne sjete ni da se pomole svakog dana. Kao što rekao, mnogi od njih ne trebaju ni crkvu. Misle da su sami sebi dovoljni. I ponosni su i osuđuju druge. Iako Biblija i tekako govori da se ne treba na takav način ophoditi prema drugima. Dakle, budimo pažljivi kada tvrdimo da sve mora biti napisano u Bibliji. Puno toga mi nemamo u Bibliji, niti Biblija može, dakle, na takav način, niti je mogla biti na takav način napisana. Gdje piše u Bibliji da smijemo voziti auto? Pa nigdje ne piše.
šta trebamo jahat magarce, što trebamo činiti, jel? Gdje piše, neko će reći, ali Isus nije vozio auto, on je jaho na magarcu, dobro, jel ti jašeš na magarcu? Isus nije imao nigdje da glavu skloni. Ako hoćete se držati strogo što je činio Isus, Isus je bio obrezan. Jesi li ti obrezan? Da, ali tamo je rečeno kasnije ono obrezanje srca i tako dalje. Ma ne pitam te to. Isus je bio obrezan, podložan zakonu. A rekao je, ja nisam došao da ukinem zakon i proroke. Dakle, budimo jako pažljivi. Nemojte da se dogodi da budete, dakle, idolopoklonici u smislu da počnete štovati Bibliju koju ne razumijete. Znate li da i, dakle, netko može se previše pozivati na Bibliju i obožavati na određeni način Bibliju, a da je ne razumije, i sve to može prerasti i tekako u idolopoklonstvo. Morate razumjeti duh Božje riječi, duh Biblije. Biblija nam je otkrila ono što nam je važno za naše spasenje. Što možemo razumjeti, mi ćemo naći u Bibliji. Ali ono, dakle, o čemu Biblija ne govori, niti zabranjuje strogo, to ne znači da je to nama zabranjeno činiti. Nigdje u Bibliji ne piše, na primjer, niti da svoj rođendan trebamo proslavljati. Pa neki čak i to tako i čine, ne proslavljaju, dakle, ni svoj vlastiti rođendan, jer u Bibliji ne piše da trebamo rođendan slaviti. Imali bi ozbiljnih problema u životu kada bi se držali doista tog principa da smijemo činiti i da smijemo raditi samo što piše u Bibliji. Dakle, što Biblija zabranjuje, strogo zabranjuje, to nemojte činiti. Jer Božja volja nam je otkrivena po tim pitanjima. A što Biblija ne zabranjuje, a nije u suprotnosti, dakle, sa štovanjem Boga, ne oduzima mu njegovu slavu, može se naći temelj u Bibliji, to nije grijeh. Ima li temelje u Bibliji da slavimo Kristovo rođenje? I takako ima. I takako ima. Ima li temelje u Bibliji da slavimo njegovo uskrsnuće? I takako ima. Ima li temelje u Bibliji da koristimo društvene mreže za propovjedanje evanđelja? I takako ima. Naravno, dakle, uvijek sagledajmo što činimo i je li to u skladu sa objavljenom njegovom voljom. Pismo je doista vrhovni, konačni autoritet, ali nije naravno u tom kontekstu da je propis za sve što vjerujemo, što činimo. Kako rekoh, nema u Bibliji nigdje ni da je Bog trojedan, a vjerujemo u trojedinoga Boga. Nigdje u Bibliji nećemo izravno naći da je Isus rekao ja sam Bog, a vjerujemo da je Bog, da ima dvije prirode, dvije naravi, ljudsku i božansku i puno toga što je kasnije crkva definirala. U ostalom, nigdje u Bibliji ne piše da Biblija ima 66 knjiga, a mi to vjerujemo. Nigdje u Bibliji nije definiran kanon Biblije, ali mi vjerujemo što je kanon, jer je to kasnije crkva tek odredila. Narod Boži nadahnut Duhom Božim. Budimo pažljivi, slavimo Gospoda, nemojmo druge, ako ne želiš da slaviš Božić, nemoj ga slaviti. Ako ne želiš da pripadaš crkvi, a ti meni Kristu, nemoj. Ali nemoj napadati one koji pripadaju Kristu, koji vjeruju u evanđelju. Ako ti ne pripadaš crkvi, ne pripadaš Kristu, moja poruka za tebe jest, pokaj se. Dakle, obrati se i vjeruj evanđelju.